Видимо, со стороны мало. Девочки, можете сюда. Predstavnici medija, kolege ministri, potpredsjedniče vlade, sve vas od srca pozdravljam. I evo, nakon tri runde pregovora počeli smo 28. rujna, a završili naše pregovore 20. listopada. Danas potpisujemo treći dodatak kako kolektivnog ugovora, tako i temeljnog kolektivnog ugovora. Vrlo kratko smatram da ovo je jedan od najvećih iskoraka po pitanju poboljšavanja, naravno, materijalnih i ostalih prava. Govorimo o povećanju osnovice već za plaću za listopad 2023. s isplatom u studenom. Govorimo o povećanju božićnice sa 232 na 300 i govorimo, predsjedniče, o novom pravu, novoj nagradi koju smo zajedno ispregovarali uz regres i božićnicu u ožujku 2025. svih naših 238 tisuća službenika i namještenika mogu očekivati i uskrsnicu u iznosu od 100 eura. Prosječna bruto plaća u javnoj i državnoj službi u mandatu ove vlade porasla je za 52%, a s obzirom da naravno nas je pratila i inflacija u kumulativu 25,9%. Jasno smo na početku ovih pregovora iskomunicirali sa našim socijalnim partnerima da realan rast plaće u državnoj i javnim službama 21,3%. Sam ministar je uvodno rekao da postoje, znači, iskoraci u ovom pregovaranju što se tiče osnovica, što se tiče materijalnih prava. No, moram reći da zahtjev sa sindikalne strane za rastom od 15% za ovu i narednu godinu moramo percipirati ovaj rast osnovice od 5% kao prvi korak ka ostvarenju naših zahtjeva. Najveći dio i najveći posao tek nas očekuje. Rad na uredbama za koeficijente izuzetno je važan i on pozicionira svakog zaposlenika unutar javnog sektora. Stoga, naravno, sindikalna uloga u tom dijelu itekako je bitna i ovih 5% moramo gledati u okviru zajedničkog rješenja sa uredbom o koeficijentima, gdje će prosječno, prema projekcijama Vlade Republike Hrvatske, rast plaća biti prosječno oko 12%. Naglašavam da je bitno ugovorena novo materijalno pravo koje su sindikati i sindikalna strana permanentno tražili kroz pregovor za temeljni kolektivni ugovor i napokon smo i ugovorili uskrsnicu kao novo pravo u ovom momentu u iznosu od 100 eura. Zahvaljujem vam svima i toliko za sad od mene. Dobar dan, poštovani gospodine premijeru, poštovani ministre, poštovane kolegice i kolege, sindikalci, poštovani predstavnici medija, pozdravljam vas u ime sindikata Policije Hrvatske. I evo, sve što je gospođa Šprem rekla, prilike je slično kod nas. Dakle, ono što očekujemo od Vlade Republike Hrvatske je krajnji socijalni dijalog, socijalno partnerstvo, porast plaća i naravno svih drugih materijalnih financijskih dobara. I naravno, kao što smo rekli, ono što je svima najvažnije, donošenje novog zakona. Čelnici i čelnice sindikata u javnim i državnim službama, drago mi je da imamo prigodu još jednom se susresti, cijenjeni kolege ministri, Videtiću, potpredsjedniče Božinović, ministra Malenica, ministra Beroš, ministra Fuchs, poštovani predstavnici medija, danas je još jedan odličan dan u potvrdi visokog stupnja razumijevanja između predstavnika sindikata i Vlade Republike Hrvatske, dokaz da naše socijalno partnerstvo, naš zajednički napor za unapređenje položaja radnika koji su u sustavu državne i javnih službi
kontinuirano ostvaruje napor. Svaki ovakav susret, prigoda je da kažemo da ovo što danas dogovaramo zajedničko postignuće. Temeljem razgovora, pregovora i razumijevanja. Ja sam na početku ovih pregovora koji su tradicionalno rezervirani za kraj rujna rekao da je naš današnji dijalog nakon 7 godina suradnje dosta drukčiji nego prije 7 godina. I što duže trajamo skupa, to brže i bolje postižemo dogovor. Postižemo i zato što jedni i drugi razumijemo opći ekonomski, financijski i socijalni kontekst, zato što cijenimo rad ljudi u državnoj javnoj službi, zato što poduzimamo mjere koje služe da očuvaju standard naših građana i da sukladno fiskalnom prostoru koji imamo kao vlada i kao država idemo maksimalno koliko se u pojedinom trenutku može. I zato ovaj dogovor koji imamo biti tri temeljne točke, što je govorio ministar Piletić, dakle osnovica 5% već sa isplatom plaće u listopadu studenom, dogovor o višoj božićnici 232 eura, 300 eura, dogovor o novom pravu uskrsnici od 100 eura, već u ovoj godini temeljem naše odluke isplaćena regres od 300 eura, koji se već dogodio, i naravno slijed događaja u mjesecima koji su pred nama, koji će u svakom trenutku ići in favorem radnika i zaposlenika. Praktički u 5 mjeseci stalno neka nova primanja na razini radnika i zaposlenika, što smatramo da je odlično i dobro, a za sada mi procjenjujemo da će fiskalni učinak novog zakona biti, u odnosu na ovo sada, minimalno dodatnih 850 milijuna eura. Minimalno. To je trenutna procjena tandema Primorac-Malenac. Je li točno? Znači, to je ono što je pred nama. I ja neću sad ponoviti ovdje sve koliko smo mi učinili prije, što je bilo, kako je bilo, uglavnom sad je puno više nego što je bilo prije, a mi smo osnovicu praktički sada povećali za 40%. A u ime sindikata javnih službi, gospođa Sanja Šprem, predsjednica sindikata Hrvatskih učitelja, gospođa Anica Prašnjak, ispred Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara medicinskih tehničara, gospodin Predrag Marković ispred Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, gospodin Antun Buljaš, predsjednik Nezavisnog sindikata zaposlenih u Hrvatskom zdravstvenom osiguranju, gospodin Stjepan Topolnjak, predsjednik Samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi Hrvatske. Hvala. Oh,